pozvali u posebnoj poetskoj večeri pod nazivom Zašto pišemo, organizaciji Bukoteke, jedinog čitateljskog kluba na otoku Krku. Danas su nam se predstavili Borivoj Malčić-Šenoa, Ivan Car i Mateo Balaban, pjesnici, umjetnici, slikari, glazbenici, potpuno različitih stilova. Uživali smo u njihovim interpretacijama i u njihovom razgovoru o tome zašto pišu, kako stvaraju, kada je nastala njihova umjetnost, te sve nekako zaokružili u jednu skladnu cjelinu.